Nalazimo se ispred Centra za djecu i omladinu s posebnim potrebama Los Rosales. Danas smo ovdje da bismo vidjeli kako izgleda jedan dan u ovom centru, u sklopu kojeg se nalaze vrtić, osnovna škola, 4 radno-rehabilitacione radionice i rezidentni smještaj. Ovo je jedini centar u Hercegovačko-neretvanskom kantonu koji ima odjeljenje za djecu s autizmom. Centar je izgrađen i opremljen 1997. a zvanično otvoren u martu 1998. godine. U znak zahvalnosti donatorima koji su izgradili i opremili centar vladi Španije, centar je 2005. godine dobio naziv Los Rosales, što u prevodu znači ružičnjak. Danas se u ovom centru odgajaju, školuju i radno osposobljavaju djeca sa raznim psihofizičkim poteškoćama u razvoju. Centar Los Rosales je ustanova koja svakodnevno obrazuje, rehabilitira, socijalizira trenutno 137 korisnika sa područja cijelog kantona i pruža jednu ljepšu svakodnevnicu i uključivanje u društvo tih korisnika. Rad u ovoj ustanovi se odvija u različitim segmentima, što obuhvata vrtić, osnovnu školu, radno-rehabilitacione radionice, senzornu sobu te odjeljenje za autizam. Djeci i mladima iz ovog centra pružaju se usluge muzikoterapije, korektivne gimnastike, logopedskog tretmana i jednom godišnje hipoterapije. Glavni zadatak predškolskog i osnovnoškolskog odgoja je doprinijeti što kvalitetnijem psihomotoričkom, senzoričkom i emocionalnom razvoju, govorno-jezičkoj komunikaciji i potpunijoj socijalnoj integraciji. U centru su aktivne 4 radionice, a to su radionica Duga, Maslačak, Oaza i Ruža. Centar Los Rosales je ustanova jedinstvena ovakvog tipa na području cijelog kantona, koja je ove godine proslavila svoj 20. rođendan i time smo ponosni naravno da ova djeca, to jest mladi sa poteškoćama u razvoju, imaju svoje mjesto i svoj drugi dom gdje svakodnevno mogu dolaziti. Kolektiv ovog centra broji 39 osoba koji čine psiholog, socijalni radnik, logopedi, defektolozi, odgajatelji, SOS roditelji, radni terapeuti kao i medicinska sestra. Uposlenike ovog centra pitali smo koje emocije u njima budi pomen centra u kojem su zaposleni. Motivacija za nešto više. Privrženost. Zadovoljstvo. Ponos. Radost. Sreća. Neke od učenika zatekli smo u plasteniku gdje su obavljali aktivnosti ekološke sekcije. Riječ je naime o hortikulturnoj terapiji prilikom koje se uzgoj i održavanje raznih biljaka koristi u svrhu liječenja i rehabilitacije. I ovdje radi nešto, liku ovdje, ima posla, piše slova, piše slova, i ona piše slova, piše. Jel ti lijepo ovdje? Lijepo ovdje, lijepo, fino kola, fino lijepo. Lijepo, kola, lijepo. Glavni cilj ovog centra je osposobiti osobe sa invaliditetom da samostalno sudjeluju u različitim oblicima društvenog života te da postanu odgovorne, radno sposobne osobe. Jako je važno da društvo u cjelini podigne nivo svijesti i senzibilnosti o potencijalima osoba sa invaliditetom, kao i da oni sami uvide vrijednost vlastitih sposobnosti i mogućnosti. Vizija centra u skladu je sa sloganom "Mi želimo isto što i vi", da nas prihvatite baš onakve kakvi jesmo. Los Rosales, zlatno sunce, naša nada topli dom. I kad ne budem ja u njemu, bit će on u srcu. I kad ne budem ja u njemu, bit će on u srcu mom.